Poštovane kolege, kolegice, ja sam znao što će danas biti, nije bilo druga Stazića dugog vremena, ali sam znao, ko naručeno. A moramo shvatiti, moramo oprostiti nekim ljudima zato jer oni su još u tom zatočeni, u tom duhu boljševičkog sotonizma. Komunizam je patologija, ti su ljudi bolesni. Po tome zaboravimo te stvari i treba liječenje i deprogramiranje i čip iz glave izvaditi. Ovako, Antifa ples, šta je Antifa, non stop čujemo, je ples koji je izmislio drug Staljin i vi plešete danas po tome, najveći ubojica u europskoj povijesti. Drug Staljin je to izmislio da sakrije komunističke zločine, vi to dobro danas radite i vama smeta Dario Kodić koji ja znam, koji je najčasniji čovjek koji sam ikada upoznao. Bio sam u 3 vojske, evo. Najbolja glava ikada. Prvo civil je bio, nije bio vojni zapovjednik i dok ste vi žderali ovdje na švedskim stolovima, on je stražnjice neke branio tamo u srednjoj Bosni, da mu ne nađu do mudžahedini dole, mudžahedini iz 7. muslimanske brigade u Ploče. Ostaje sa svojim narodom. Evo zemlja iz rata. 316 dana u okruženju gdje je bio odnos snaga 7:1, gdje je ubijeno 3000 Hrvata samo u srednjoj Bosni. To vas ne zanima. Vas zanima te bajke o Antifa i tako dalje. Čovjek 8 godina u samici, 8 godina u federalnom zatvoru. Ko sam ja da sumnjam duhovni preobrat? On se ostaje sa svojim narodom, mogao je izaći ovdje i pobjeći u Minhen o svojim narodom, svojim vjerom i on tamo 1400 godina kršćanstva, to vas smeta, vaše ove nasljednici krvavog bravara i smeta me Hrvati, državotvorni Hrvati i još lažete. Imate vašeg partizana Just Istvan, šta je rekao Just Istvan? Napisao je knjigu Nepočudni partizan, on zna vašu psihologiju, patologiju, najveća mana partizana laž i obmana. To nastavljate, ali nećete dugo. Vi ne možete zaustaviti istinu. A ko je otac laži? Ma znamo, otac laži. Tako, Ahmići. Kad ste čuli o Trusini? Ja sam dole bio zapovjednik. Isti dan kad ste dogodili Ahmići gdje Kodić nije bio, Ahmići, Hrvati satrani, silovani, ubijeni, odvedeni u žene tamo uzeo u Jablanici od 4. korpusa armije BiH, o tome ne znate. O Uzdolu, o Doljanima. Po tom građanskom ratu više je poginulo Hrvata za to, nego s druge strane, građanskom ratu. Zašto ovdje nema u biblioteci saborskoj knjiga pukovnika Paula Schradera koji je napisao Građanski rat u Srednjoj Bosni i to sve objašnjava. On je Amerikanac, vojnik. Odnos snaga, ko je koga napadao? Mi sve znamo, vi nikad nećete to prihvatiti. Znamo što su vaši korijeni. Danas je bilo zasjedanje odbora za veterane. Mi hodamo po hrvatskim kostima. 100 jama. Njemci koji su iz rata izgubili 4 miliona svojih vojnika su identificirali. Imaju 2 groblja u Hrvatskoj. 2 groblja u Hrvatskoj vojna. Mi nemamo ni jedno. Ko to spriječava? Ovi. Ovake glave. Homo obsoletus koji su ostali s druge strane Berlinskog zida. To je zašto Hrvatska ne može naprijed. Radi tih starih kadrova koji su u ovu državu uveli laž, obmanu, pljačku i što je najgore koji su razorili moralno-etički kodeks. To danas gledamo. Zapošljavanje po vezi, lažne diplome, šta još smo imali? Prodavali ste ispite nedavno. Vi, vaše glave, vi ste u toj partiji i ne priznate da je to propalo radi vas i sad nam dijelite lekcije. Ima neka kratka pitanja, ovako, meni niste jasni još ali možete se promijeniti, ja u Boga vjerujem, nisam savršen kršćanin, otiđite, ispovijedite se. Sjećate se kad ste davali onome, sjećate se onoga, druže Tito, mi ti se kunemo. Pa vi ste dali se zakletvu 10. najvećem zločincu demonu u povijesti čovječanstva nakon Pol Pota. Ispovijedite se, prekrstite se, ja ću s vama razgovarati onda, a ne prije toga, mister Stazić, jer vama je ne sveto trojstvo, drug Tito, krvavi bravar, Marks i Lenin. A ima neka pitanja su mi čudna, zašto vi idete na groblje na svi svete? Na svi svete palite svijeće. Pa tamo također sjećamo se svih vjernih mrtvih. A kome palite svijeće ako Boga ne vjerujete? Kome palite svijeće? Kad idete mister Račanu, krvavom bravaru, kome palite svijeće? Jer vi vjerujete možda vaše nesveto trojstvo opet Bilzebub, Aštarot i Lucifer. Meni je sve to čudne. Izliječite se, ja ću se za vas moliti i ja bi nešto drugo s vama napravio, ali nažalost ne mogu.